Jeste li znali da svako treće dijete u Federaciji Bosne i Hercegovine trpi neki oblik nasilja? Jeste li znali da se sve češće događaju zlostavljanja i zanemarivanja djece u obitelji? Zastanimo, poslušajmo, zaštitimo ih, ohrabrimo ih i omogućimo im djetinjstvo s osmijehom. U povodu Međunarodnog dana djeteta i dječjih prava, u suradnji sa stomatološkom poliklinikom Jurišić, svakoga jutra u 8:20 emitiramo informativno-edukativne rubrike. Naučimo kako se nositi sa vršnjačkim nasiljem, kako utjecati na roditeljstvo bez odgoja, što s nasiljem preko društvenih mreža, interneta, kolika je štetnost ekrana na djecu. Na ova i mnoga druga pitanja odgovor će dati psihologinja Ankica Baković. Budite s nama u projektu Blistavi dječji osmijeh. Vrijeme za rubriku Blistavi dječji osmijeh u programu Radio Postaje Mir Međugorje, toj rubrici prijatelj Poliklinika Jurišić iz Mostara, a jutros će psihologinja Ankica Baković govoriti o temi neverbalno nasilje među djecom. Poslušajte. U svim navedenim oblicima nasilja, dakle i u fizičkom i u verbalnom nasilju, uvijek je protkano i neverbalno nasilje. U tom neverbalnom nasilju možemo izdvojiti nekakve ovako oblike tog neverbalnog nasilja. Obično se radi o emocionalnom nasilništvu. Ono je dakle usko povezano i sa fizičkim i sa verbalnim nasiljem. Uključuje dakle namjerno isključivanje osobe iz zajedništva, kao što je vrtićka skupina. Nećeš se ti s nama igrati, ovo su naši legići. Ili ignoriranje, osoba stoji sa strane i 10 puta dijete pita: mogu li se ja igrati s vama? Mogu li se ja igrati s vama? A ova dvojica se igraju u kutu i prave se kao da ga Bog nije dao. E, to je jedno nasilje, emocionalno nasilje, dijete percipira da ga se ne doživljava. Ono što sam ja kroz jedna istraživanja čitala, upravo koliko ovo emocionalno nasilje može dovesti do jednog velike mentalne patnje kod osobe, zato što mi u dubini svojih psiholoških potreba imamo potrebu da budemo prihvaćeni. Dakle, potreba za ljubavlju, potreba za prihvaćanje je naša jedna od temeljnih psiholoških potreba. Što znači da ukoliko ja ne uspijevam izrealizirati sa sebi bliskim ljudima u kojima živim, u svog okruženja, ovu potrebu za ljubavlju i pripadanjem, ja osjećam patnju, odnosno frustriranost. Ta moja frustracija, što god duže traje, moj mentalni sustav, moj mozak kreira nekakve obrasce ponašanja pomoću kojih ja moram smanjiti tu frustraciju. Zašto? Zato što moj mozak ima samo jedan zadatak, a taj zadatak je osigurati da njegov vlasnik živi. Što to znači u konkretnoj praksi vezano za neverbalno nasilje? U konkretnoj praksi vezano za neverbalno nasilje to znači da ukoliko ja želim imati prijatelja s kojim ću se igrati, nekoga ko će mene prihvatiti, nekoga uz kojeg ću se ja osjećati prihvaćeno, uz kojeg ću zadovoljavati svoju potrebu za ljubavlju, za pripadanjem i tako, i ne nailazim u svojoj sredini na tako prijatelje, ne uspijevam ostvariti te svoje potrebe, moj mozak meni ponudi jedno rješenje. Meni je jako važno da roditelji razumiju ovo, a to rješenje može biti moj izmišljeni prijatelj. To je ono što često kod djece susrećemo, djece koja se ne uspijevaju toliko dobro emocionalno povezati sa svojim vršnjacima, često imaju takozvane izmišljene prijatelje. To su prijatelji s kojima oni razgovaraju, druže se, koje hrane, s kojima dijele svoje životne iskustva, prepričavaju im svoj dan, a ti prijatelji ne postoje. Ono što roditelje često može zabrinuti i zbog čeg meni dolaze za pomoć je da li je sad to nekakva patologija ili nešto slično. Ja bih ovako rekla, to je jedno kreativno ponašanje koje pomaže djetetu u određenom životnom periodu da prevlada neku svoju prazninu. Koja je praznina? Praznina je za realnim prijateljima. Dijete uz tog zamišljenog prijatelja uspijeva zadovoljiti svoje psihološke potrebe i postići ravnotežu.
dokad će imati tog zamišljenog prijatelja. E, tog zamišljenog prijatelja će imati onoliko dugo koliko dugo nije uspio realnog prijatelja pronaći u svom životu uz kog može zadovoljavati svoje potrebe. Ali budući su djeca jako dobro kapacitirana i kako odrastaju sve više i više, obično tamo već sa polaskom u školu kad djeca dobivaju prijatelje iz razreda i tako dalje, ti zamišljeni prijatelji u biti gube svoju funkciju i nestaju, tako da to nije ništa zabrinjavajuće. Zbog toga bi ja naglasila, dakle, pratiti dijete, osluškivati i što više mu omogućavati da te svoje potrebe koje ima ostvari u realnoj okolini. I onda neće više imati potrebe za tim nekakvim zamišljenim prijateljima. Jeste li znali da svako treće dijete u Federaciji Bosne i Hercegovine trpi neki oblik nasilja? Jeste li znali da se sve češće događaju zlostavljanja i zanemarivanja djece u obitelji? Zastanimo, poslušajmo, zaštitimo ih, ohrabrimo ih i omogućimo im djetinjstvo s osmijehom. U povodu Međunarodnog dana djeteta i dječjih prava, u suradnji sa stomatološkom poliklinikom Jurišić, svakoga jutra u 8:20 emitiramo informativno-edukativne rubrike. Naučimo kako se nositi sa vršnjačkim nasiljem, kako utjecati na roditeljstvo bez odgoja, što s nasiljem preko društvenih mreža, interneta, kolika je štetnost ekrana na djecu. Na ova i mnoga druga pitanja odgovor će dati psihologinja Ankica Baković. Budite s nama u projektu Blistavi dječji osmijeh.